Ja sam dugo u politici, dugo se bavim ovim poslom, ali rijetko sam sretao ljude, pa ne znam da li ih mogu nabrojati na prste jedne ruke, kao što je to bio Samir. Tako čestit, pošten, vrijedan, blag i dobar čovjek se ne sreće u ovom poslu kojim se mi bavimo. Dakle, čovjek kod kojeg nema zadnje misli, čovjek za kojeg znate da rade ne više za sebe, ni za svoj neki politički uspjeh, nego čovjek koji radi za zajednicu. U ovom slučaju to su bile, odnosno to je grad Živince, u Alne rekoh općina Živince. Ja mislim da je to strašan gubitak, naravno najveći je gubitak prije svega za one koje ga najviše vole, to je njegova porodica, ali sigurno i za Živince, sigurno i za Tuzlanski kanton. A vjerovali ili ne vjerovali, nedostajaće svima nama u Bosni i Hercegovini. Meni bar nedostaje. I teško se pomiriti s tim kad gubite tako čestite, dobre i poštene ljude. Teško će se naći zamjena za Samir. Teško će se naći upravo iz ovih razloga o kojima sam malo prije govorio. Teško će ga biti dostići u njegovoj čestitosti, poštenju, dobroj namjeri, spremnosti da radi skoro 24 sata. Nažalost, život je takav i vrlo često nepravedan i okrutan, pa uzima ljude poput njega.